Za vrijeme jutarnjih i poslijepodnevnih gužvi parkirati vozilo i pronaći slobodno mjesto u centru grada prava je sreća. Da bi se povećao broj parking mjesta, općina planira izgradnju podzemnih garaža u ulici Kulovića i Franca Lehara. Radovi bi trebali početi u idućoj budžetskoj godini. Dosadašnji broj parking mjesta ni približno nije dovoljan s obzirom da na ulicama dnevno bude više od 50.000 automobila. Izgradnja svake nove garaže znači manje brige za naše sugrađane. U narednoj godini u općini centar gradit će se dvije, jedna u ulici Kulovića sa 132 mjesta, a druga na bulevaru Franca Lehara sa dvije podzemne garaže kapaciteta 260 parking mjesta. Ova garaža u ulici Kulovića nije velika investicija, ali je malo problematična zbog prostora na kome se nalazi, zbog tjeskobi u kojoj je, malo je zahtjevni projekat, i oba dvije ove garaže su naravno podzemne garaže. Građani kažu nek se gradi, ali neka se ne uništavaju parkovi i zelenilo, jer toga i onako nedostaje glavnom gradu. Početak izgradnje ovih garaža planiran je za narednu godinu. Namjera je da financijer bude općina, jer kako kažu, tako će i najprije završiti realizaciju ovog projekta.